Zahvaljujem poštovani potpredsjedniče, poštovani državni tajniče, kolegice i kolege. Policijski službenici su danas poprilično zapostavljeni i smatram da ovim zakonom u ovakvom obliku se ništa bitnoga neće dogoditi niti poboljšati uvjeti rada policijskih službenika. Mi danas u policiji imamo dvije razine, to su policijski službenici i oni koji upravljaju sustavom. I netko je danas rekao ovdje prosjek plaće je 6000 kuna. To vam je isto kao kad netko jede meso, netko juhu s krumpirom, u prosjeku je to gulaš. Policijski službenici zbog svoje loše plaće i loših uvjeta rada i napuštaju službu i kao mnogi Hrvati odlaze iz Hrvatske raditi neke druge poslove, ali kako bi prehranili svoju obitelj, moraju ići tamo gdje je posao bolje plaćen. Raspoređivanje policijskih službenika daleko od njihovih obitelji u jednom vidu narušava odnose njihove obitelji, jer njihova djeca bi željela imati roditelje blizu sebe, a samim time i veliki troškovi odlaska njihovog na posao i vraćanja. Ovim dijelom koji se stavlja u zakon da, znači, kada su oni udaljeni više od 100 km, dobit će naknadu za stanovanje. Saborski zastupnici kada su udaljeni više od 50 km dobivaju naknadu za stanovanje, pa zašto onda to ne bi dobili i policijski službenici? Razlika između njih i nas je što mi uvijek možemo otići s rasprave i odmorit se, a oni kad preuzmu dužnost koja često traje 12 sati, ne mogu otići sa dužnosti i odmarati se, a onda ih stavljamo u jedan sasvim drugačiji položaj. Ja predlažem, evo, ministarstvu da i policijskim službenicima se stavi 50 km udaljenosti kako bi dobili naknadu za stanovanje. Policijski službenici imaju niske plaće, loše uvjete rada, često imaju premještaje koji su daleko od kuće, nesigurni su na poslu, ugroženi, često puta je policijski službenik sam na dužnosti. Ne dvojica zajedno, nego sam na dužnosti, što smatram da je velika ugrozba njihove sigurnosti, jer znamo na kakvom se geostrateškom položaju nalazimo, što sve prolazi preko Hrvatske i na taj način smatram da je vrlo neodgovorno stavljati policijskog službenika da bude sam na dužnosti. Nažalost, imamo i policijskih službenika koji su završili do diplomske i postdiplomske studije, no međutim ni danas ne mogu napredovati s mjesta policijskog službenika koji radi na terenu, zbog toga što im se prebrajaju ili krvna zrnca ili su na neke druge načine nepodobni. Osobno znam neke primjere i ljudi jednostavno razmišljaju da nakon svih tih školovanja da odu iz hrvatske policije, jer jednostavno za takvu malu plaću se ne isplati raditi. Nažalost, nikada nije bilo niže povjerenje u policiju i nikada nije policijski službenik imao niži autoritet. Sjetimo se prije 30-40 godina kakav je autoritet bio policijskog službenika, a vidimo kakav je on danas i kako se mnoge skupine odnose prema tim policijskim službenicima, a oni u skladu sa svojim ovlastima ne mogu promijeniti ništa ili ne mogu značajno utjecati na te događaje i te odnose osoba prema policijskim službenicima. Često puta sam i sam bio u prilici gdje sam vidio osobno gdje se je vrijeđalo policijske službenike, a oni nisu mogli primijeniti niku vrstu djelovanja kako bi to jednostavno spriječili. Mene zabrinjava izjava odvjetnika Ante Nobila neki dan, mogu ljudi govoriti njemu što hoće ovakav ili onakav, neću ulaziti u taj dio, gdje on rekao ovako, citiram: Vlada manipulira, a policija laže. Pri tome ne mislim na policijske službenike, mislim na sve ove afere koje se danas dešavaju i sve ovo čega smo mi svjesni, da često puta policija slaže dokaze onako kako im to iz Vlade kaže. Što nikako nije dobro za ovo o čemu sam govorio, za autoritet, za povjerenje. To je vrlo očito
i to je dokaz stanja Hrvatske države. Da onaj tko ima vladu, da upravlja svime ostalim. Tripartitna vlast u Hrvatskoj ne funkcionira jer jednostavno vlada upravlja i zakonodavnom vlašću i sudbenom vlašću. A policiju jednostavno podredili za ispunjavanje tih ciljeva. Jedan primjer je i župan iz moje županije Sisačko-moslavačke, Ivo Žinić, koji je često viđan sa svojim zapovjednicima, to jest načelnicima policijske uprave Sisačko-moslavačke na ručkovima, a onda se i dešava da preko bivšeg načelnika straši jednu novinarku, radi se o gospođi Klancir. Koja je to poruka hrvatskom narodu? Da jedan župan si uzima za pravo da siluje sustav u Republici Hrvatskoj i da iskorištava policijske službenike koji moraju provoditi ovakve sulude naume. Presija prema građanima je poprilično velika, svakim danom je ona sve veća. Vidimo prema ovim prijedlozima novog zakona o prometu i o prometnim prekršajima, gdje se spominju drakonske kazne kojima bi se na neki način trebalo utjerati Hrvate u red, da se vežu, da ne telefoniraju ili ne znam što, prijeti se oduzimanjem vozila. No međutim, onima koji rade veliki dio teških prometnih prekršaja, a to su pripadnici zlatne mladeži koji su se rodili sa zlatnom žlicom ispod vrata, koji voze bijesne aute, rade velike probleme i ogromne prekršaje, a ne budu nikada adekvatno kažnjeni. Tu je poruka o, kada se dogodi tako, takav slučaj i takva nesreća, nerijetko sa smrtnim posljedicama, da se mnogi izvuku bez nekakvih velikih kazni. Tu bi trebale biti drakonske kazne, a ne drakonske kazne prema prihodima ovih siromašnih Hrvata koji jedva da skucaju za nekakav autić, a sad ih onda treba oguliti do kraja kroz nebrojene kazne kojima im se prijeti. Nažalost, svi zakoni koji se donose u Hrvatskoj, pa i ovaj, predstavljaju se kao velike reforme, no međutim, one ništa bitnoga ne mijenjaju i cijeli sustav nastavlja funkcionirati i dalje. Činjenica je to da je Hrvatska pri vrhu prema broju policijskih službenika na 100.000 stanovnika, to je nešto preko 500, kad bi se još tu pribrojili službenici koji rade u policiji u civilu, to je blizu 600 na 100.000, mislim da je to prevelik broj za hrvatski proračun i za našu privredu. Znamo da je u 30 godina skoro 100% narastao broj policijskih službenika. A ono što se danas može iščitati u izvješćima i medijima, da policijskih službenika nedostaje, da ih nema dovoljno, pa onda evo i danas idemo za jedan stupanj obrazovanju niže, kako bismo mogli zaposliti što više novih policijskih službenika, jer naravno da mladi, znajući kako je stanje u hrvatskoj policiji, to jest u odnosu prema policijskim službenicima, jednostavno ne žele upisivati ovakva zanimanja i više im nisu zanimljiva kao što su to nekada bila. Mislim da ovakvim zakonom nećemo riješiti ništa, moramo nešto suštinski rješavati u odnosu ove države, policije i ove tri vrste vlasti koje imamo. Tek tada će nastati daleko veće povjerenje građana, ali i autoritet policijskih službenika i onda ćemo sa manjim brojem policijskih službenika moći održavati red. Ja smatram da se izgleda vlast danas boji nečega, pa onda gomila policijske službenike. Svjesni smo toga, evo ja skoro svaki dan ujutro gledam tamo u Mandaličinoj kako se vozi određeni dužnosnik iz ovoga doma sa dva auta, 4 zaštitara,
pitam koliko to sve košta hrvatski narod i zbog čega, koga se bojite? Hvala.